Malo nakon podneva 30. siječnja 1986. godine u šumom zasjenjenom i snijegom zatrpanom Črlenom jarku prvi se put na ispraćaju oglasilo zvono zagrebačkog krematorija. Time je i u Zagrebu počela tradicija pogreba koja je u povijesti bila vrlo različito prihvaćena. Nekad je spaljivanje nakon smrti bilo povlastica. Tu su čast dobivali vladari, vojskovođe i junaci. Potpuno spaljivanje bilo je rezervirano za slavne i bogate, dok su siromašni bili poluspaljivani na posebnim garištima za sirotinju. Uskratiti spaljivanje značilo je sramotu. Kršćanska ideja nade i spasa donijela je novi pogled. U srednjem vijeku spaljivanja su zabranjena, a pokop mrtvih na crkvenim grobljima postao je obavezan. Spaljivanje je tada postalo kazna za primjerice vještice i heretike, čiji se pepeo rasipao kako bi spomen o njima potpuno nestao. Iako su zarazne bolesti i prenatrpanost groblja u 16. i 17. stoljeću potaknuli ponovna promišljanja o kremaciji, nekih većih promjena stajališta o njoj nije bilo. Takva je situacija potrajala sve do Svjetskog kongresa liječnika u Firenci 1869. godine, na kojem je prihvaćena rezolucija o spaljivanju mrtvih u ime općega zdravlja i civilizacije. Nakon toga, diljem svijeta nastaju mnogobrojna udruženja ognjene sahrane. Prvi je krematorij u suvremenoj Europi ubrzo nakon toga bio otvoren u Milanu, dok je u Zagrebu dozvola za gradnju izdana 50-ak godina poslije. Na provedbu se trebalo čekati još pola stoljeća. Jak i vjerojatno odlučan poticaj bio je kronični nedostatak prostora za pokop. Mirogoj i ostala gradska groblja postala su pretjesna, a uvjeti za širenje iscrpljeni. Zagrebački je krematorij izgrađen na gotovo idealnoj lokaciji, sjeverno od novoga dijela Mirogoja u Črlenom jarku. Nagrađena autorska ideja zagrebačkih arhitekata Marijana Hržića, Zvonimira Krznarića i Davora Mancea pokazala se vrlo dobrim i harmoničnim rješenjem. Zvono za krematorij izlio je i gradu poklonio zvonoljevač Viktor Šikić. Na godinu se oglasi oko 3.500 puta. Tako se i Zagreb uvrstio među europske gradove koji se koriste tim suvremenim načinom pogreba.